Predgovor. Priručnik je nastao u svrhu edukacije radnih asistenata koji su bitan segment radne inkluzije osoba s invaliditetom, čija uloga ima značajan doprinos u olakšavanju pristupu tržištu rada, kao i samom uključivanju u radne procese za osobe s invaliditetom. Zapošljavanje uz podršku je u svijetu provjereno uspješan model radne inkluzije, dok je kod nas sustavno nerazvijen. Dapače, mi se još uvijek borimo s nizom predrasuda vezanih za samo uključivanje osoba s invaliditetom u radno okruženje, unatoč mnogim zakonskim regulativama koje to potiču. Veliki broj radno sposobnih osoba s invaliditetom ne uspijeva dobiti priliku, neovisno o njihovim kvalifikacijama, te još uvijek pripada marginalnim skupinama. Zapošljavanje osoba s invaliditetom u nas je daleko od uspješnog i potrebnog, iako neki pozitivni pomaci postoje. Ovaj priručnik objedinjuje iskustva hrvatskih i stranih stručnjaka, relevantnih institucija, zakonske regulative, prezentira dosege do kojih smo stigli stvarajući bolje uvjete za zapošljavanje osoba s invaliditetom, kao i iskustva iz prakse. Prvenstveno je namijenjen radnim asistentima, ali također na korist može biti osobama s invaliditetom, pripadnicima ostalih ranjivih skupina, poslodavcima, stručnjacima, studentima ili svima onima koji u fokusu svog interesa imaju upravo ovo područje.